Ako ste mislili da ljubav i posao ne idu skupa, prevarili ste se. Na ovom mjestu tako je već preko 120 godina. Predstavljamo vam Benkovački sajam. Stočni sajam na kojem osim stoke, sitnog i krupnog zuba možete naći sve što vam srce poželi. Nalazimo se na Benkovačkom sajmu gdje se trguje sa stokom i svim ostalim domaćim nekim proizvodima, alatima, kućnim radinostima i ostalo. On je specifičan po tome što je najpoznatiji sigurno u Hrvatskoj, najviše posjećen i jedan od rijetkih koji se prodaje stoka, trguje. Benkovački sajam je naš brend, znači to je tradicija koja traje negdje od 1885. čini mi se godine da postoje pisani zapisi. Da su bila tri puta kroz godinu, ali mjesto sajma se je mijenjalo. Ovo je sada, čini mi se, četvrta, peta lokacija sajma. Kako se Benkovac širio, razvijao, tako se i pomjerao sajam na rubne dijelove samoga naselja. Evo, danas smo došli od negdje početka 80. godina na ovu lokaciju na kojoj se danas nalazimo. Prvi sajmovi kroz povijest vezani su uz svetkovanje crkvenih blagdana, kada su proizvođači i trgovci iz raznih krajeva nudili svoje proizvode, a pravo održavanja sajma u srednjem vijeku bila je povlastica. U Hrvatskoj se po zadnjem popisu Ministarstva poljoprivrede održava čak 33 stočna sajma, što veća što manja, no Benkovački je posebna manifestacija i atrakcija. Održava se svakoga 10. mjesecu. S tim da ljudi već dolaze 9. kampiraju, pripremaju se za sam sajam i traje negdje do 2-3 sata popodne, onda završava. A to je najveći sajam ovog oblika u Hrvatskoj. Na površini nekakvih oko 6 hektara sada. Znači imamo 70.000 kvadrata grubo. Na svakom sajmu u prosjeku ja mislim da ima 6-7.000 ljudi, a u ljetnim mjesecima naravno to bude kudikamo više. Znači ima i dosta turista, a i prije rata isto tako turisti su prepoznali Benkovački sajam kao egzotično mjesto, ajmo to tako nazvati. Ako ste u potrazi za blagom, ovdje ga možete naći. Stoka koja je nekada bila način plaćanja, ovdje ima poseban tretman. Mjesta za prodaju se zakupljuju, a roba se izlaže po štandovima, drveću, gepecima auta, u kombijima ili na podu. Glavno je da se proda. U trgovanju sa životinjama, znači svaka životinja obvezno da je veterinar pogleda, da provjeri je. Nakon toga obvezno je da se izvaga i tu priča završava. Mjesto na svemu se obilježava sa ovim živim vapnom, je li? U skladu sa zahtjevom kupca koliko površinu on želi, može rezervirati na 3 mjeseca i on uredno dolazi, jel? I produžuje to. Pa cijena je nekakva, recimo oko 300 kuna, ajmo reći, grubo. Jel? Na kamenjaru, okruženom borovom šumom, ovdje ćete naći životinja dovoljno za mali zoološki vrt, ali i šarenu ponudu kućnih pomagala, konjiće, drangulije, narodne nošnje, umjetničkih dijela, od opanaka do visoke mode, domaćeg voća i povrća, kao i stvari koje vjerojatno nikada nitko neće kupiti. Što se tiče životinja, svinje, odojci, telad, junad, magara, nema što nema. Tuke, kokoši, znači najjači smo sajem u državi po tome, i životinski, a i ovo, sve drugo, traktori, freze, nema što nema. Pa ja mislim za godinu dana da ćemo nabaviti, da će firma nabaviti krokodila. Uvest ćemo ih, ako ih nema, napravit ćemo. U pregovorim smo sa azijskim zemljama da ih dovezemo. I ja mislim da su već negdje u oceanu. Neki dođu samo recimo na marendu. Ima i toga, na janjetinu dođu. Da, na janjetinu, ma si ti isto uzela malo. Ja tako, sam uzela. Ona je malo uzela za marendu, nije zaboravila. Ja sam uzela za sebe. Ja sam nakupac stoke. Dovozimo, znači ovdje svinje, znači prodajemo i tako. Ja kupim u Slavoniji i dovozim vamo. Pa eto, nešto se zaradi malo, mora se preživjeti nekako i tako. Snalazimo se. Važno da sam ja kupio pasa. Zvaće se Riki. Platio sam ga siromašno, koliko sam ga platio, na koji vrida. Znači mi za 200 kuna ga je da.
Ali on ni za lov, ni za stražu, kaj ni gospodar. Dok je gospodar bija mlad, bija je za lov i za stražu, ali lov na dvi noge je volja, više nego na četiri. Dobro je. Ko more samo ovaj smrad plati? Ajde ti kako to. Pa 24 sata miriši po njima. Iđemo i mi malo pecat ribu i odmah ošetati ove čehe malo po plaže. To je bolje će biti plaćeno. Nisam zara, nisam žedan. Sve imam, hvala Bogu. Ljudi, samo treba raditi. Posla ima. Neko da nema posla. Ja sad zaposlije dva radnika mi treba. Ali još neće niko. Neće niko da se bavi sa svinjama. Nemo to smrdi, govori. Se vidi da je pravo tele. Evo, vidi, pipni ga tu. Tu je debljina tele. Se pipa tu. Evo, tu je kao lovi kad ti treće. Meso. Nisu rebra, nego meso. Pa gledaju mesare, gledaju ljudi, sve kupe. Neko za raspad, neko za klanje, kako ko. Ovdje je uvijek živo i sve vrvi od šale, smijeha i povika. Akcija, akcija, još malo pa nestalo. Naravno i evergreena, navali narode. Svašta se može naučiti, samo treba pitati. Evo, sigurno niste znali za ljekovitost magarećeg mlijeka. Ovo je Alma. Ima sam jednu prijateljicu u Splitu, dobra. Prava je majkaca i nađao sam ime po njoj. A gledaj njega. Ne, u mene sve Brena, Ceca, Rajka. Severina, Rajka. A muški su, ono je Messi. Ima svoje papire. Nije to sad da ja to nadio ime Messi. Samo imam Jospu gradonačelnicu iz Knina, samo slabo mi se odaziva. Ovo je moj Messi, vi. Ima i Ronaldo, ima Raul, sve ja to imam. Inače, magareće je mlijeko dobro za kukurikovac, bronhitis, za rak, tumor, sve. I dosta ljudi kupuju toga. To je dobro ženske za čišćenje lica koje su ovako malo se tiče krvnije u seksu. Pa izbija ono čišćenje lica. Kod mene je 400, negdje je 500, nekom dam i po 300, nekom dam nako, ko nema. Znaš šta radi, dođu pa se slikaju i guštiraju, a ne znaju kako je me noć bilo tovari iz Knina dovoljen. I onda oni se slikaju, grle, a ja muku mučim, smrdim sad od magare. Ne smeh tuke kisit, a zato razbalu se. Najbolje je da je nikako kiša ne uvati jako sunce. Ovo su ove veće, a one su ti domaće sitne. Prošu istok i ove, ali nema napretka, ništa. Ljudi vole ovo mjesto, ovaj kraj i zato padala kiša ili sjekire posjetitelja ima iz cijele regije i šire. Na sajmu se oduvijek dobro jelo. Čvarci, sir iz mišine, sušeno i pečeno meso za odmah ili iznad ili ispod peke, ali ipak najviše se jede, naravno, janjetina. Ima lipicu. I dolaze turisti, dolaze iz Zadra, evo, vi ćete, danas biće jedno, ja već sigurno 5-6 busova turista iz Zadra, da? Kako je Njemci, Portugalci, tako te stvari, ima ovdje svijeta. Ja vidio sam Kineza i Japanaca ima. Sada oni smo isti, pa i ne mogu razlikova sreće, rago je. Svi na jednu putovnicu, vraje, dolaze. Ne triva je dvi. Nadam. Ima. Šalim se, ja malo volim se šalite, ali stvarno ima. Vi ćete, vi zapazite vinji danas. Vidim, Slavonije dosta ljudi dolaze u Sukoda, ima pogotovo trgovaca koji prodaju, ali kupaca, što je interesantno. To je jednostavno postao običaj, postaje navika. Ja bih rekao da ovdje ljudi ne dođu toliko prodati koliko potrebu da se pojave. Ovo su vam guške. Guške su vam 50-60. Rukovanje je značilo da ili su stari prijatelji ili su dogovorili posao. Nevjerojatno je ovo drugo da su dovoljili posao, jer to je stali neki običaj način da ljudi kad se dogovore da kaže daj ruku, ali pa se malo duže šekuju. Pa umjesto ugovora, točno tako. Ovdje javni bilježnik nema šta raditi. Ma cijenka, sad ja i ovaj smo najbolji ovdje na pijaci, kako on rekla, ja prista 200 eura po komadu i dogovoreno. U dvije riječi. Tradicija i zdrav duh trgovanja na ovaj način, nažalost, blijedi. Svjedoci smo munjevitog rasta raznih trgovačkih centara koji na sve načine pokušavaju privući kupce, pa čak i organiziranjem vlastitih sajmova. U centrima, znači, sve roba uvozno, znači, sve meso uvozno, znači. A kod nas je sve domaće proizvode, sve domaće, slavonski proizvode. Znači, naši odojci domaći rohčur na hrvatski, a ne na nizozemski ili njemački.
Znaš ti koliko se prodalo ovdje odojaka danas? Znaš koliko? 15 odojaka, 15-20 odojaka se nije prodalo na ovom sajmu. To je neka bila prodaja dok nije došlo ovo uvozno meso i taj njihov cirkus, razumiješ? Maš ti odojka po 27-8 kuna na kile kup di hoćeš. A ovdje košta živi 22-3 kune. I ljudi više ne gledaju cijenu, ne gledaju što je jeftino. A što je jeftino, jeftino je sve što je iz uvoza. U ishrani, bogati, to je velika razlika, u ishrani, nema tu što. Čime oni ranu, ćeš ti gledati njih, isto ki Ameri, čim ti Ameri ranu, one, gdje se gleda kokoše i one, kupaj sama sebe. Ovo je bar na domaće hrane ranjen. Dođi vidjeti moje kuće što su prati. Nekada se dogodi da sa sajma pod rukom umjesto robe kući vodite zgodnu djevojku. Pa mogu ti reći da sam bolje cura vidio ovdje nego u tržnom centru. Kakvi tržišni centri, to zagušljivo ništa, ovo je na otvorenom, lijepo za vidjeti sve, popričaš s ljudima. Živu muziku ne možeš čuti u tržnom centru. Da. Nema životinja, nema ništa, nema ovih starih baba. Sa njima da porazgovaraš, dati savjet, dati sve. Nema pazara ako cipale nisu blatnjale, šta? Sve to, i kino, i kazalište, i sve. Sve imaš vidjeti, šta god hoćeš. A mislim da dolaze tu svi ljudi otvorena srca, bez nekih predrasuda, dolaze se zabaviti, pojisti, popiti, zapivati. Mnogi cijeli mi se čuvaju, ostavljaju ti 100 kuna, 100, 200 i dođu taj dan i ožežu, potrošu i to je to. Mnogi će reći kako dalmatinsko zaleđe nema puno za ponuditi. More je u blizini, mjesta s razvijenim i uhodanim turizmom također, ali Benkovački sajam svakog 10. u mjesecu tijekom godine govori suprotno. Budućnost sajma je, to je sigurno da će se on drugačije izgledati možda za već par godina narednih i da će biti puno privlačniji. Iako jedan stari čovjek rekao, ja slažem, ali kako je to sajam ako niš porka cipele, jel? Zato je on ovako, možda nije betoniran, nije, jel? Možda i tu ima nešto. I zbog svoje tradicije i posjećenosti, on će u Europskoj uniji dalje funkcionirati, to sigurno je kvalitetno. Postoji budućnost koja se stvara i budućnost koju stvaramo, govori jedna izreka. Pa potrudimo se da ova prekrasna tradicija opstane. Pripremili Robert Njaz i prijatelji.